pravo je vreme za mog današnjeg gosta, tačnije momci iz Street World kluba Pančevo. Uspjeli su četvrtu godinu za redom uspešno da organizuju regionalno takmičenje u Mikinoj školi i time dokazali da za ovaj vid sporta i tekako ima interesovanje. Upravo o ovom takmičenju pričamo sa mojim današnjim gostom sa mnom u studiju je Dušan Todorov iz kluba Pančevo. Dušan, ne želim ti dobar dan i dobro vam došao. Dobar dan, bolje te našao. Uvek lepe vesti iz Sridvorka kluba Pančevo. U pitanju je to ovo regionalno takmičenje. Već četvrtu godinu za redom organizujete, a treća godina u Mikinoj školi, je tako se tako organizuje? Da, da. E, moram na početku da ja pitam e, kako je sve to izgledalo iz, iz tvojeg ugla, koliko je bila teška organizacija i da li ste na kraju zadovoljni kako je sve proteklo? Veoma smo zadovoljni na kraju krajeva kada se slagnu utisci, veoma smo zadovoljni kako je prošlo. Naravno, postavili su tu neke sitne greške, ali to je samo dokaz da ništa nije savršeno, da uvijek postoji taj mali procenat za napredak. Tako da to ćemo da se potrudimo na sljedećem takmičenju da ispravimo sve. Svakako, mlada ste ekipa, naravno na greškama se uči, imate još ovaj, dosta vremena da sve to ispravite, ali svakako takmičenje je bilo veoma posjećeno. Iz godine u godinu takmičenje raste. Ove godine 40 takmičara iz Srbije, ali i regiona je bilo. Tako, tako je, ove godine smo imali 40 takmičara i ukupno otprilike oko 120 ljudi na cijelom događaju. Uhum. Imali smo 36 takmičara iz Srbije i četiri takmičara van Srbije iz Crne Gore, Hrvatske, Republike Srpske i bosne i Hercegovine. I drago nam je da priločimo pažnju i sa strane i van Srbije, da priločimo pažnju momaka koji su zainteresovani za takmičenje. Evo ono što je sada interesantno da kažemo gledavcima je da je bilo e, takmičarskog dela, ali također je bio e, akrobatski deo, da tako kažem. Gosti, imali ste goste koji su ovaj, malo zabavljali se prisutne na takmičenju. Tako je, u pauzi između disciplina imali smo specijalne goste ekipu Bar Strong. To je ekipa koja se bavi akrobatikom, freestylom i dinamikom, statikom. Oni su učestvovali pre nekoliko godina na šovu Ja imam talent i osvojili su ga. Ove godine su učestvovali u Hrvatskoj na Ja imam talent i stigli su do polufinala. Uh -huh. I oni su u pauzi izvodili i pokazivali svoje vežbe i svoje akrobacije. I na taj način su ulepšali takmičenje i malo su učinili još zanimljivijim. Tako je, to, ne, to je stvarno lepo izgledalo. Naši gledalci imat će priliku to i da, da, da vide. Delić atmosfere sa Tako takmičenja. Da. Pretpostavljam da ste i vi sa njima popričali da ste delili neka iskustva. Da li ste se oprobali možda u, u toj akrobatici? Pa normalno, to je ovaj, <laughs> na oku deluje da je lako, ali mm -hmm. zapravo je veoma zahtevno. Naprimjer, ja se lično nikada nisam uprobao, ali bilo je tu dosta momaka iz publike koji su prilazili da pitaju e, kako se radi ovo, kako se radi ono, da li možda mi objasniš i na kraju su se i oni uprobali. Uh -huh. Da kažemo, eto, ovo je četvrto po redu takmičenje koje organizujete. Koliko ovaj, se takmičenje promenilo od početka? Znači, kako je bilo prve godine, evo sad ove četvrte, kad bi su sad povukli ovaj, jedno crto, koliko se to menjalo? kada se setim, evo, pre četiri godine tu na Keju, kada smo organizovali po kiši, po lošem vremenu, okupilo se nas dvadesetak možda. I kada se setim, to takmičenje mi je najdraže, na primjer. Ali kada pogledamo to i ovo što se desilo pre desetak dana, nebo i zemlje. To, ali to je dokaz samo da kroz vreme napredujemo i da se vrednim radom i trudom može stići daleko. Naravno, i vi ste svakako dokaz da, da to, to dobro i vremeno radite. Ono što je svakako pohvalno i što uvek e, volim da, da, da kažem jeste da je turnir bio humanitarnog karaktera, kao i e, sve vaše akcije koje organizujete uvek imate i tu humanu, humanu notu u svemu tomu. Pa tako je, od prvog takmičenja kada se organizovalo, ono je bilo takođe humanitarno i od prvog pa sve do ovoga pre deset dana, Ovaj, svaki događaj i takmičenje su bili humanitarni. Da. Trudimo se kada se već skupi toliki broj ljudi da postavimo jednu kutiju i da doniramo neki novac da, da, da sakupimo. To je, to je već postala neizostavna stavka u humanosti. To je humanosti postala već neizostavna stavka u Stidor To je već mm -hmm. malo te jedna stvar. E, ono što je bitno da kažemo našim gledavcima... E, jeste to da su svakako i najbolji nagrađeni jel tako, na, na ovom takmičenju. Vredne nagrade kao organizatori ste spremili. A e, Rekao si mi da je bilo ovaj, da su nijanse odlučivale o, o pobednicima u više kategorije. Naravno. Tako je, ovaj, nijanse su bukvalno odlučivale 0,5 bodova, pošto svaka disciplina je nosila određeni broj bodova i potrebno je bilo da se što više ponavljanja iz svake vežbe kako bi se sakupilo što više bodova i osvojilo neko od prva tri mesta. I, na primjer, razlika između prvog mesta i drugog bila je 0,5 bodova, što je bukvalno pola ponavljanja kad bi se gledalo kroz ponavljanje. Uh -huh. Tako da je bilo veoma neizvjesno i zanimljivo do samog kraja. Znači, momci takmičari tačnije su pokazali odlično znanje u street workoutu. Je li tako, tako je. Pa, svaki takmičar je pokazao da je veoma spreman da je zaista, ovaj, i da je zaista zaslužio tu medalju koju je osvojio. Uh -huh. Svakako, to ne postoji na neki način takmič, ovaj, priprema za takmičenje. Vi se bukvalno pripremate tokom cele godine za sva takmičenja koje vas očekuje. Je li tako? tako je. Pa mi treniramo tokom cele godine i, na primjer, mjesec dana pred neko takmičenje stavimo fokus na to što će biti na to takmičenju, onda radimo malo više taj deo. Uhum. taj deo na treningu i to je to. Kada dođe takmičenje, mi smo spremni. Tako je. koje su discipline bile, eto da, da, da kažemo našim gledalcima na, na, ovom takmičenju? Da li su se birale neke ili kako je taj proces izgledao? Ovo takmičenje je bilo drugačije od ostala tri koje smo organizovali. Trebalo je da svi rade sve četiri discipline i da sakupe što više bodova kako bi osvojili neko od prve tri mjesta, naravno da. I discipline su bile apsolutni zgib, zgib sa opterećenjem, propadanje sa opterećenjem i, i čučenje sa opterećenjem, da. Mm -hmm. I svaka disciplina je nosila određen broj bodova. Tako, sudija je bio tu, jel tako, koji je pratio to sve? Normalno, na, naš sudijski par. Imali smo jednog svetskog provaka kao sudiju i jednog vica šampiona. Mm -hmm. I ovim putem ih pozdravljam. Svakako eto s obzirom da nam ide sada lepo vrijeme proleće, da vi ste trenirali i po e, snegu i po kiši i po da, vetru, jel tako taj. to vama ne predstavlja problem, pretpostavljam da sad tek slede neke akcije, koji su sada neki planovi kada, su, kada je u pitanju klub za naredni period. Evo, prvi veći plan je za otprilike mjesec dana. Naša ekipa će posjetiti e, svetski sajan fitnessa i sporta u Kjelnu gdje će se održati e, najveće takmičenje do sada u street workoutu gdje će se okupiti sve svetske atlete o, e, sveta. Tako da, mm -hmm. bit će veoma zanimljivo. I neki od narednih planova toko planeta, naravno su da posjetimo o, e, što više gradova u Srbiji, da organizujemo tamo treninge, humanitarne akcije i da promovišemo sam street workout. Kao što sam i rekao, vi se pripremate vredno za to, pa kakva su očekivanja? Prvo veće takmičenje koje nas očekuje, koje planiramo da, da posjetimo kao reprezentacija Srbije uh -huh. da ode nas otprilike od desetak, je svjetsko prvenstvo u novembru na Malti. I naravno očekivanja su velika ovaj, da pokažemo, da dam, prvenstveno da damo sve od sebe, da odemo da steknemo neka nova iskustva, neka nova prijateljstva, naravno i ako budemo u mogućnosti da osvojimo nešto, da u najboljem svetlu predstavimo Srbiju. Tako je. E, pretpostavljam da, da nećete stati ni sa humanitarnim akcijama, humanitarnim treninzima. E, pretpostavljam da se očekuje i izbor za e, najjačeg pančevca. Kakvi su da. planovi kada je u pitanju naš grad? Normalno da, nastavit ćemo i ovaj, tokom leta da pravimo humanitarne akcije, treninge i skupove da pro, i da promovišemo sam street workout i da naravno ovaj, borbe za najjačeg pačevca. To je već postala tradicija. Ovaj, održat će se tamo ili u maju ili u junu, bit ćete obavešteni blagovremeno. Trudit ćemo se tokom cijelog leta da radimo i normalno tokom cijele godine da radimo na promociji sporta i zdravog načina života, kao i do sada što se trudimo. Tako i svaka čast na tome. Za sam kraj, Duša, ne ostaje mi da ti se zahvalim na izvajenom vremenu. Svakako želim vam da na nastavite u ovakvom tempu još puno lepih takmičenja, skupova i humanitarnih akciji. Naravno da se uskoro vidimo, da najavimo još neke repre, lepe rezultate ovdje u našoj studiji. Hvala na lepim rečima. Hvala.